Otvorivši svoja vrata u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, željeli su građanima izbliza pokazati svoje aktivnosti u pogledu znanstveno-istraživačkog i umjetničkog rada. U Osijeku je tako jučer otvorena izložba plakata svečanih akademija održanih u prigodom prošlogodišnjeg obilježavanja 150 godina utemeljenja HAZU-a. Moramo se ponositi da smo zapravo i prvu akademiju posvetili i našem dragom biskupu Strossmayeru, kojeg naše sveučilište nosi naziv, i prošle godine u svibnju mjesecu nam su bili stvarno uvaženi gosti na čelu sa našim predsjednikom profesorom Josipovićem na toj prvoj akademiji, i onda su slijedile druge akademije. Danas je održano i predavanje o djelovanju Osječkog zavoda za znanstveni i umjetnički rad namijenjeno učenicima osječkih gimnazija, a prezentaciju o radu akademije održao je glavni tajnik HAZU-a Pavao Rudan. On je naglasio kako je Osijek kroz prošla stoljeća dao doprinos ekonomskom i kulturnom razvoju Hrvatske, te kako su iz njega potekli brojni velikani, članovi akademije. Mi smo osobito i ponosni što je iz Osječke gimnazije naprosto izniknulo takovo znanje da su čak dva đaka gimnazije iz Osijeka jedini dobitnici Nobelove nagrade u Hrvatskoj. Jel? To su akademik Prelog, jel? I onaj još drugi, akademik Ružička. Zamislite, da li postoji na svijetu jedna gimnazija iz koje su dvojica bivših đaka dobitnici Nobelove nagrade za znanost. A što se tiče rada Osječkog zavoda u prošloj godini, uz organizaciju središnje proslave 150. godišnjice osnivanja akademije, obilježila su ga i brojne druge aktivnosti. Organizirani su tako skupovi i okrugli stolovi, predavanja poznatih stručnjaka te izložbe, a izdani su i brojne knjige, znanstveni radovi i recenzije s mnogih znanstvenih i umjetničkih polja rada.